Plenković, predsjedniče PIXSELL-a. Hvala lijepa, Marko. Evo, dobar dan svima. Kao što znate, jučer popodne održano Europsko vijeće. Bilo je nekoliko tema. Prije svega zajednička borba protiv COVID-19. Raspravili smo kratko teme jedinstvenog tržišta, digitalnog gospodarstva, situaciju u istočnom Sredozemlju. Kratku informaciju nam je dao europski predsjednik Europskog vijeća o Rusiji, o kojoj nije bilo rasprave. Te na kraju održana je videokonferencija sa američkim predsjednikom Bidenom, u kojoj je potvrđena privrženost transatlantskim odnosima, ključnim multilateralnim temama, globalnom upravljanju, a vrlo, vrlo kratko s nama su bili, bila je Christine Lagarde, razgovarali smo o euru, u biti informacije o ekonomskoj situaciji u Europi u kontekstu krize, i najvažnije s aspekta Hrvatske, naravno, je bila tema COVID-19. Tu smo nastojali pronaći što veće razumijevanje među državama članicama, da se one države koje su u procesu naručbi cjepiva više naručile od AstraZeneca, a manje od drugih farmaceutskih kompanija, kompenziraju kroz ovih 10 milijuna doza koje su dogovorene sa Pfizerom da se pomaknu iz četvrtoga tromjesečja u drugo tromjesečje. Riječ je o distribuciji za koju mi smatramo da treba reprezentirati solidarnost među državama članicama, jer otprilike 6-7 članica kojima nedostaju doze Pfizera koje nisu došle budu kompenzirane sa odgovarajućim, odnosno doze AstraZeneca koje nisu došle sa odgovarajućim dozama Pfizera, i na taj način riješe taj problem u dinamici isporuke i da se otprilike iznivelira nivo procijepljenosti kroz prvi i drugi semestar. Dakle, tu sam ja vrlo jasno argumentirao naše stajalište. Dakle, Hrvatska je umjesto 100% do sada obećanih doza AstraZeneca dobila 17% i to je razlog zbog čega nam fale cjepiva. Ujedno, nitko kada su se naručivala cjepiva nije mogao pretpostaviti problem ni u zastoju sa kliničkim ispitivanjem, niti u onom prvom ehovu u javnosti gdje su neka cjepiva bila predstavljena kao da štite 95%, a neka između, ne znam, 63-72%. Pa onda, nakon toga, da li su dobra za ljude ispod 65, iznad 65, pa onda ova situacija sa nuspojavama, pa odluke nekih država članica koje su kazale da će jedno vrijeme suspendirati cijepljenje s tim cjepivom, neovisno o stavu Svjetske zdravstvene organizacije, neovisno o stavu Europske agencije za lijekove, što Hrvatska nije učinila. I na taj način se dogodilo da je u određenom smislu došlo i do svojevrsnih problema na terenu, gdje dio ljudi zbog svih tih informacija koje kole veterom nije bio spreman niti prihvatiti to cjepivo, što onda dodatno osložnjava situaciju u dinamici, i zbog toga smo smatrali da povrh ovoga što simbolički, ne znam, se cijepim ja ili predsjednik Sabora ili ministar zdravstva, da trebamo vratiti povjerenje i kazati da su sva cjepiva jednako učinkovita i da se treba osigurati dostava cjepiva na način da Europska unija dobije od AstraZeneca 100% onoga što je bilo dogovoreno, a ne 30%. Zato sam i rekao, ovo nisam slučajno to kazao, da te videokonferencije su vrlo komplicirane za imate praktički 20 i 30 aktera za stolom, dakle nas 27, Michel, Ursula i Borel, i nije to nekako dobro ozračje za draftiranje nekih dokumenata, niti neke velike izmjene, tako da smo zadužili naše diplomate koji će uzeti ovu temu sa tog steering boarda gdje su predstavnici Ministarstva zdravstva, staviti ih na stol i onda će vam imati razgovore i ja se nadam pronaći rješenje vrlo brzo. Ako na pametan način podijelimo 10 milijuna doza, onda će ove države kojih ima manje riješiti problem u tom zastoju, a ove koji imaju više neće ni osjetiti da su nešto propustili, to je cijela priča. Evo se vidjeli zaključke, dakle, tu je generalni stav članica Europske unije da kompanije koje su na teritoriju EU i proizvode cjepivo trebaju ispunjavati neke svoje obaveze u pogledu onog
onoga što su preuzeli, ali isto tako se dogovorilo da postoji puna kontrola izvoza i da se onda temeljem te kontrole vodi računa o tome što se događa, a isto to se odnosi i na obaveze nekih drugih zemalja da isporučuju ili cjepiva ili sirovine ili u tom procesu kompletiranja jedne doze cjepiva, to je vrlo kompliciran proces i kad su sada se svi malo više senzibilizirali, tu je posebno bitan povjerenik Breton koji se s time bavi, koji ima zadaću da komisija pomogne nekakvoj fluidnosti proizvodnog procesa jer ne dolazi do zastoja. Tako da će Unija dopuštati izvoz, ali će ga kontrolirati.